Izborna pobjeda gospodina Obame burno je pozdravljena i proslavljena i ovdje na ulicama Washingtona, u gradskim restoranima i barovima. U tom radovanju prednjačili su mladi, djevojke, Amerikanci afričkog porijekla, Hispanici. Analitičar i povjesničar Alan Lichtman ističe: žene i pripadnici manjinskih grupa donijeli su Obami pobjedu. Republikanci su morali biti svjesni da ne mogu pobijediti samo glasovima njihove bijele protestantske baze. Amerika ubrzano postaje nebijela nacija. Na skupu pristalica Mitta Romneya u izbornoj noći bili su uglavnom bijeli, na kraju teško razočarani. Gospodin Romney je dobio većinu glasova bijelih, ali je daleko manju podršku imao među Amerikankama i manjinskim grupama. Politički strateg republikanske stranke Ford O'Connell naglašava: mislim da republikanci moraju shvatiti da se moraju izvući iz relativno uskog kruga i ući u druge grupe i segmente američke populacije. Moraju razbiti neke od predrasuda i promijeniti percepcije koje ih prate. Kada je Ronald Reagan pobjedio 1980. bijeli su činili i do 85% biračkog tijela. Ove godine samo 70%. Dva najveća izazova republikanaca su izboriti se za podršku pripadnika manjinskih grupa i mladih, smatra analitičar Scott Rasmussen. Evidentan je duboki raskorak u biračkoj populaciji. Ljudi preko 40 godina bili su za Romneya, a oni ispod 40 za predsjednika Obamu. Ukoliko se republikanska stranka u svom političkom djelovanju ne adaptira promjenama u strukturi američkog stanovništva, gubit će i dalje, smatra analitičar Thomas Mann i dodaje: zanemariti glasačku mladost, kako je nazivamo, koja je 2008. godine bila najjači oslonac izborne pobjede, ili brojnost populacije Amerikanaca afričkog i hispanskog porijekla, to je dugoročna gubitnička strategija. O tome će republikanci morati dobro porazgovarati. Ukoliko to ne učine, ukoliko republikanci ne prošire krugove na čiju podršku mogu računati, izborna slavlja demokrata i njihovih pristalica mogla bi dugo potrajati. Four more years!